Dobar dan svima. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam lijepa što ste došli na ovu konferenciju za medije koju smo eto tako iznenada sazvali. Naime, ja moram priznati da sam isto potpuno zatečen ovom situacijom i prije nekoliko dana ne bi niko mislio da ću biti u ovoj situaciji. Nalazimo se u mojoj matičnoj kući, ono gdje sam ja na domaćem terenu, ispred nje, da vidite ono tko sam. Dakle, doktor medicine, liječnik, neuroznanstvenik, neko ko nešto malo o mozgu zna, ko nešto zna o medicini spavanja i budnosti. I netko ko je evo dobio poziv koji je ono apsolutno iznenađenje, ali koji meni se čini da je veliki preokret u čitavo našoj priči. Ja sam imao neko iskustvo u životu upravljanja, rukovođenja institucijama i moram priznati u ovoj situaciji bi se teško ovako snašao. Znači, treba promijeniti paradigmu, treba promijeniti sve. A kako se stvari mogu promijeniti? Dogodilo se iznenada slučajno. To u engleskom jeziku kažu, a ja ću u prijevodu reći, prozor mogućnosti, odjedanput se nešto ukaže. Zato je zaslužna promjena paradigme i veliki iskorak koji je napravila zapravo najveća stranka, ovdje HDZ, koji je potpuno za mene neočekivano pozvao mene, koji sam nestranačka osoba, nisam u stranci ni bio, ni sad sam, niti mislim biti u stranci. Pozvala je mene, bili ja bio u toj funkciji kandidata za gradonačelnika. Dakle, ono što HDZ-u zaista trebam zahvaliti, to je da potpora čitave vertikale od gradskog odbora do vrha stranke, zapravo do premijera Plenkovića, kojeg osobno poznajem i koji mi je obećao svu moguću potporu ako se odlučim na ovaj jedan korak. A bez čitave vertikale ovdje se ne može ništa napraviti. Dakle, morate imati grad, državu i sve. Ono što je ogroman poriv u meni je da ovu priču, koja se meni čini vrlo jednostavna, iz liječničke perspektive, to je da je Split spava, Split je u stanju zimskog sna i Split je u situaciji koju niko ne voli. Dakle, ovakva razjedinjenost, ovakve podjele, ovakve svađe i to je nešto što moram priznati ne vodi nigdje. Jel?